Posljednjih dana gospodin mi je dopustio posjetiti Irak, ostvarujući projekt svetog Ivana Pavla II. Nikad papa nije bio u Abrahamovoj zemlji. Providnost je željela da se to dogodi sada, kao znak nade nakon godina rata i terorizma i tijekom teške pandemije, kazuje papa Franjo na općoj audijenci srijedom. Istaknuo je kako nije mogao pristupiti tom izmučenom narodu i crkvi, a da na sebe, u ime katoličke crkve, ne uzme križ koji oni nose godinama. Papa naglašava kako je to osjetio na poseban način vidjevši još uvijek otvorene rane razaranja, a još više susrećući i slušajući svjedoke koji su preživjeli nasilje i progone. Naglasio je kako irački narod ima pravo živjeti u miru i ponovno otkrivati dostojanstvo koje mu pripada. Objasnio je kako je rat čudovište koje se kroz mutacije vremena mijenja i nastavlja proždirati čovječanstvo. Odgovor na rat nije još jedan rat. Odgovor na oružje nije drugo oružje. I ja bih se zapitao, tko je prodavao oružje teroristima? Tko danas prodaje oružje teroristima koji danas vrše nasilje, kao primjerice u Africi? To je pitanje na koje bih volio da mi netko odgovori, kazuje papa Franjo, istaknuvši kako je bratstvo odgovor na rat. Crkva u Iraku, mučenička je crkva, naglašava papa. Prisjetio se crkvenog sastanka u sirijskoj katoličkoj katedrali u Bagdadu, gdje je prije 11 godina tijekom misnog slavlja ubijeno 48 ljudi, uključujući dva svećenika. Crkva u Iraku, mučenička je crkva, naglašava papa, i u tom hramu koji nosi uspomene na one mučenik upisan u kamen, odjeknula je radost susreta. Moje zaprepaštenje što sam među njima stopilo se s njihom radošu što je papa s njima. Draga braću i sestre, hvalimo Boga za ovaj povijesni posjet i nastavimo moliti za tu zemlju i za cijeli Bliski istok, zaključuje na kraju Sveti Otac. Na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu predstavljen je zbornik pod nazivom Odgovorni prema našem vremenu. Riječ je o monografiji nastaloj povodom 25. obljetnice uspostave diplomatskih odnosa između Vatikana i države Izrael. Zbornik su predstavili veleposlanik države Izrael u Hrvatskoj, njegova ekscelencija Ilan Mor, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingua i rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta profesor Željko Tanjić. Za mene ova knjiga simbolizira nešto vrlo značajno. Ona je kamen temeljac odnosa između Izraela i Hrvatske, u to nema sumnje, ali također između katoličke crkve i židovskog naroda. Veleposlanik Mor je dodao kako smo pozvani graditi mostove između katolika i židova, te nadilaziti nesporazume. O važnosti dijaloga govorio je i apostolski nunci Giorgio Lingua. Moramo međusobno komunicirati kako bismo otkrili darove svake osobe, te kako bismo promicali ono što nas ujedinjuje. Razlike su prilika za rast u međusobnom uvažavanju. Ovo je kazao i papa Franjo na susretu s civilnim vlastima i diplomacijom u Sarajevu 6. lipnja 2015. godine. Ove riječi su također navedene u papinoj enciklici Tutti Fratelli, kazuje monsignor Lingua. Osvrnuo se i na našeg blaženika Stepinca rekavši kako je upravo on govorio kako sve nacije i sve rase imaju svoj temelj u Bogu, a zajednički cilj ljudskog roda te jedincatosti ljudske obitelji naglasila je i deklaracija Drugog Vatikanskog sabora Nostra Aetate. Ona je neizmjerno utjecala na daljnji odnos kršćana prema nekršćanskim religijama. Također, vidljiv je i napredak u odnosu kršćana prema židovskom narodu. Mogu naravno reći da je tu napravljen veliki napredak, ali ostala su i neka otvorena pitanja. Sigurno pitanje škola, katoličkih, kršćanskih u Izraelu. S druge strane pitanje statusa kršćanskih crkava, pa i katoličke, pitanje imovine, pitanje nekih dimenzija, pogotovo odnose prema arapskim kršćanima. Svega smo mi to svjesni, ali imamo državu Izrael i naravno s njom treba, kao i u svakoj državi, pregovarati, razgovarati, ići naprijed. A naprijed možemo ići jedino u poniznosti. S druge strane, dijalog mora biti plod odnosa između dvije strane koje su spremne zajedničkim snagama tragati za istinom. Senat sveučilišta u Mostaru dodijelio je apostolskom nunciju u Bosni i Hercegovini, nadbiskupu Luigiju Pecutu, titulu počasnoga doktora doktor honoris causa, te time promoviranu počasnoga doktora znanosti, izvijestila je radiopostaja Mir Međugorje.
Pozdravljajući studente koji studiraju na ovom sveučilištu, poručujem im da ih osjećam kao braću i kolege. I mada je moj današnji doktorat honoris causa, a ne laboris causa poput njihovog, ipak me smješta u istu jezgru ove akademske obitelji, kazao je u svom govoru nadbiskup Luigi Pezzuto. Rektor sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zoran Tomić, kazao je kako monsignor Pezzuto održava izvrsne odnose i susrete sa sveučilištem u Mostaru i pomaže u uspostavljanju brojnih veza s drugim institucijama. Monsignor Pezzuto je prije svega pastir svoje katoličke crkve, a potom i diplomat, i kako je sam istaknuo, humanist i mirotvorac. Monsignor Luigi Pezzuto je kao takav prijatelj Bosne i Hercegovine i značajno pridonosi ugledu naše domovine u svijetu, kazao je rektor Tomić. U samostanu Svete Katarine Sijenske na Blatinama u Splitu održano je predstavljanje zbornika Blažena Ozana Kotorska, Žena susreta s Bogom i čovjekom. Ovaj zbornik radova objavljen je već 2015. godine, povodom 450. obljetnice Blaženičine smrti. I 6 godina nakon prvog predstavljanja na red je došao i Split. Zašto se predstavlja danas u Splitu? Zato što Dominikanski red slavi 800. jubilarnu godinu smrti Svetog oca Dominika. I evo, mi sestre Dominikanke smo se potrudile u toj jubilarnoj godini da predstavimo ovaj prigodni zbornik u svim našim samostanima, koliko nam to budu dozvolile mogućnosti s obzirom na pandemiju. Prvo mjesto je odabrano Split, drugo će biti Zagreb i treće je Korčula. Ja večeras govorim o dvojici zasluženih Dominikanaca, profesora Marijana Biškupa i Anđeu Marije Miškova. Njih dvojica bili su predani zagovornici i štovatelji lika Blažene Ozane. Dakle, sve ono što mi baštinimo, svi oni pisani tragovi, zahvaljujemo ovoj dvojici Dominikanaca. Okupljeni vjernici u satu vremena kroz govore više stručnih recenzenata imali priliku pobliže upoznati veličinu ove hrvatske blaženice. Događaj je animirao zbor župe Gospe Fatimske. Molitelji inicijative 40 dana za život svakoga dana mole ispred opće bolnice u Zadru od 7 do 19 sati. Duh Sveti djeluje, Duh Sveti čini da samo razmišljaš o tim majkama koje su potrebi za one žene koje razmišljaju o abortusu i da si ti ujedno taj njihov jedan tu glas, svjedok, ajmo reći svjedočanstvo, da neko ima za njih koji može pomoći. Svi nas nekako i pozdrave i što je meni onako još dodatno bilo poticaj, dođi sljedeći put. Moje iskustvo je nažalost započelo sa spontanim pobjećajem koji me potakao, ta bol koju sam osjetila, moleći Boga i za druge, poslije u ovoj inicijativi da nikad niko to ne osjeti jer to je nešto što nije prirodno čovjeku. Iza tog prvog djeteta koje je u nebu imamo još 6 djece, ali uz Božju pomoć sve ide lakše. A ovako moleći se, onda nam Bog pokazuje put. Kad pogledam u ovu bolnicu, vidim da je tu i dosta ljudi ima koji su sad u patnji, možda su i sami ostavljeni i ovaj molitva je upućena i njima i pomoć nama. Podršku nerođenima u Zadar su došli dati i požrtvovni molitelji za život iz Novalje. Ovo je premalena žrtva za ono što radimo i stvarno dolazimo radosni i vjerujemo da će po našim molitvama i žrtvicama biti plodova. Svaki čovjek ima pravo na život od začeća pa do prirodne smrti. Ne citirajući nikakve zakone ili ustave, to je jednostavno po prirodnim zakonima i Božjim zakonima. I toj činjenici se suprotstaviti ne može niko. Ne možemo zatupljivati vlastitu savjest, gledati stalno kako se život urušava. Naš narod nestaje, jako puno ljudi umiru, malo se rađa i dragi Bog nam daje, poziva nas za život. Niste osuđeni, Bog vas sve voli, uvijek imate priliku u životu za još jedno dijete. Ja sam trebala biti abortirano dijete. Moja majka je bila već malo starija kao onda i bolesna jako i doktor je rekao da ja neću biti normalna i da je najbolje da ona mene ne rodi. I kad je došla u bolnicu, tamo u sobu gdje je se trebala skinuti to, obukla se, izašla je van i rekla ja neću abortirati, ja ću roditi ovo dijete, pa što Bog da, da. Kad me je rodila, najprije pitala doktoricu kako vam se čini, govori živa je, zdrava, super, bit će odlično. I to sam ja sada.
eto, da je ona mene abortirala, mene sada ne bi bilo. Ni moje djece, ni... Imam jednu prijateljicu koja je rodila troje djece. Uz nje je prošao jedan gospodin koji je rekao, ono, šta si toliko puta rodila? A ona je njemu rekla, a koje bi ti da od ovih nema? Ubiti dijete i ne dopustiti da se rodi, da se razvije, to je stvarno najgore što majka može učiniti. Nemojte to raditi.